Sad ćemo pjevati, jedna došla je voditeljica. Raduj se, drage Nazare, u tebi niknu krasan cvijet. Dobro večer, dragi moji Velikogoričani, evo drago mi je da smo se u ovako velikom broju okupili i ove treće adventske nedelje oko ovog našeg adventa. Svjetlo je jače, tama je manja. Govori nam o blizini Božića, potiče nas na blizinu i povezanost s Bogom, ali i na našu međusobnu povezanost i solidarnost. Nazovimo danas ovu svijeću svijećom nade i utjehe. Živimo u vremenu za kojeg možemo reći da je obilježeno stanjem beznađa, traži se izlaz iz tunela mraka. Neka nam u tome pomogne. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Gospodin s vama. Pjevao župni zbor, mi smo ovdje zapalili treću adventsku svijeću, stiglo nam je i betlehemsko svjetlo, možemo se samo pomoliti svi zajedno i zaželjeti da barem dio te svjetlosti uđe i u naša srca.